A turno skijanje je nešto o čemu govorimo u narednim minutama. Također o važnosti i popularizaciji ovog sporta. Turno skijanje je posljednjih godina sve popularnije među ljubiteljima prirode i sporta i postaje jedan od omiljenih oblika kretanja po planini u zimskim uslovima. Mješavina alpskog skijanja i skijaškog trčanja i planinarenja turno skijašu osigurava veliku raznolikost i istinski kontakt sa netaknutom prirodom. Ali svakako više o turno skijanju reći će nam alpinista i instruktor Edin Durmo, koji se ovaj vikend nalazi na Prenju i upravo tamo vodi školu turnog skijanja. Gospodine Durmo, dobro vam jutro i hvala što govorite za jutro za sve. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ugodan pozdrav iz Konjica pod Prenju. Dakle, vi ste trenutno u Konjicu i kao što ste to juče činili i za neki period krenut ćete prema Prenju i obučavati turno skijanje, je li tako? Jeste, mi smo juče imali jedan jako lijepi dan na Prenju, iako stanje sa snijegom nije onako kako smo očekivali, nažalost, ali biti na Prenju u bilo kojim uslovima je velika privilegija. I vjerujem da su svi polaznici škole posebno sretni što je ovaj vikend baš određen za Prenj, jer je vrijeme fenomenalno. Evo i danas nam je sunce u Konjicu, vršimo pripreme nakon jučerašnjeg uspona u Crnopolje i Sivadiju, vjerovatno najljepši dio Prenja. Vršimo pripreme za novi uspon na Prenju gdje ćemo izvesti uspon na fenomenalnu Borašnicu, to je vjerovatno vrh sa najljepšim pogledom sa Prenja. I jako ste lijepi uvod napravili kada ste rekli da je to jedan poseban pristup planinarenju. Dakle, turno skijanje možemo karakterisati kao planinarenje na skijama koje omogućava ljudima zaista iskorak u prirodu na jedan poseban način uz dozu adrenalina i brzog kretanja i doživljaja planine zaista u jednoj novoj dimenziji. Naša škola je tradicionalna, ovo je već drugi vikend, sljedeći vikend smo već na Čvrsnici, znači biramo zaista posebne planine koje su izdašne u tom planinarskom smislu i dosadašnja iskustva proteklih 20 godina koliko vodimo školu turnog skijanja su zaista impresivna jer su ljudi dokučili jednu novu vrstu izazova za razliku od skijaških staza koje su zaista jedna dobra polazna osnova za sve ono što bi trebali da bude kao priprema za turno skijanje. Da, sad je važno da nam malo podrobnije predstavite kako je to i šta je to turno skijanje. Šta je potrebno da onaj koji želi iskusiti ovu vrstu skijanja posjeduje? Da li su to neke osnove skijanja koje svako mora imati? Šta je sa opremom? Dakle, u onako konačnici, kako biste vi našim gledateljima predstavili turno skijanje? Da, pa evo, rekao bi da je najvažnija dobra volja. Dobra volja je u stvari pokretač za sve aktivnosti u životu čovjeka, pa tako i u turnom skijanju. Međutim, ako neko želi da osjeti turno skijanje kao nekakav mačo doživljaj, mislim da se malo prevario. Znači, prije svega morate biti zaljubljenik u prirodu, morate poštivati prirodu i turno skijanje vam samo omogućava novi pristup tom doživljaju prirode na onaj način koji većina drugih ljudi su, nažalost, uskraćeni koji nemaju tu privilegiju. Što se tiče opreme, to je posebna oprema. Skije su, da kažemo, standardne, ali se razlikuju u vezu koje ljudi koriste za vrlo lagano kretanje uz planinu, uz brdo, do vrhova s kojih skijaju u alpskom stilu. Neko se boji da mora biti vrhunski skijaš da bi radio turno skijanje. Ja sam uvijek pobornik ideje da ne treba, jer turno skijanje je u stvari privilegija za sve koji se nađu u planini. Može to da bude jedna divna šetnja dolinama planine uz korištenje traka koje se postave na skije, omogućavaju to kretanje. Upravo zato jeste škola. Mi ljude ne učimo da skijaju, ne učimo ih da rade zavoje u snijegu i tako dalje. Mi učimo da pravilno koriste tu opremu, adekvatnu o kojoj sada pričamo. Ima tu čitav niz momenata, a velika pažnja se u stvari poklanja sigurnosti. Zašto? Svjedoci smo da je bilo u zadnjih nekoliko godina incidenata, čak i u našim planinama, po pitanju lavina kada su veliki snježni pokrivači. Danas to nije slučaj zato što snježni pokrivač nam nije baš tako izdašan, ali kada padnu veliki snjegovi u našim planinama poput Prenja, Čvrsnice, dešavaju se poprilično opasne lavine. Upravo smo sinoć imali jedno zaista kvalitetno predavanje na tu temu i želja nam je dakle da ljudima približimo realnu situaciju, sve ono što ih čeka u visokim planinama kada je u pitanju taj užitak. Užitak je uvijek povezan sa nekom dozom rizika i zato ljude kroz ovu školu obučavamo tim stvarima i ukazujemo na tu problematiku. Evo, to bi prilike bilo ono što naša škola čini, znači ljudi dođu sa nekim osnovama poznavanja skijaške tehnike, ali ovdje to unapređuju kroz ovu specijalnu opremu koju ste vi nagovijestili, ali poseban aspekt je sigurnosni aspekt. Da. Koliko su naše planine pogodne za turno skijanje i da li bi se mogao u neko dogledno vrijeme razviti ovaj sport i u nekom turističkom kontekstu? Pa da vam kažem, nažalost ne postoji dovoljno informacija. Mi ovaj sport razvijamo u turističkom smislu već preko 15 godina. Znači ja moram ovdje da kažem, nema načina možda ponekad da dođe ta prava informacija do ljudi. U zadnjih nekoliko, pa evo čak i možda 7-8, mi imamo organizirane grupe koje dolaze prije svega iz Italije jer imamo jednu interesantnu liniju suradnje gdje dolaze vrhunski skijaši, turni skijaši da dožive ljepotu bosansko-hercegovačkih planina. Ono što im nude naše planine, ta egzotika, ljudi više ne prepoznaju u planinama Zapada ili Srednje Evrope, zato što je to tamo prenapućeno, što su planine postale pravo korzo. A ono što dožive na Prenju, na Čvrsnici, na Zelengori, ta izdašnost i ta osebujnost planinske prirode, ove ljude znači zateče i vjerujte mi da se ponovo vraćaju. Dakle, i naš klub Skorpio koji organizuje škole turnog skijanja za naše ljude da bi ih uveo u tu čaroliju planinske prirode, u stvari paralelno s tim razvija i tu jednu novu vrstu, kako rekoste, planinskog turizma na turnim skijama. Evo ja ću navesti jedan primjer vrlo karakterističan. Svi znaju šta je Cortina d'Ampezzo, šta je jedan Bormio, to su svjetske mega turističke destinacije kada je u pitanju skijanje. Nama ljudi koji su rođeni tamo, koji su odrasli tu, dolaze na turno skijanje u Bosnu i Hercegovini i s njima radimo aranžmane koji su skoro pa nevjerovatni, znate, upravo po ovim planinama gdje vodimo naše ljude na turno skijanje. Što znači da mi u suštini nismo ni svjesni koliko što se tiče naših planina imamo potencijala kada se radi o ovom sportu. Upravo to želim reći. Posebno je zanimljivo to što kada ti ljudi dolaze ovamo, prenose tu informaciju dalje. I vjerujte mi, s vremena na vrijeme češće srećemo te strance u našim planinama, u tim prekrasnim predjelima, nego domaće ljude. Mene to donekle malo iritira i malo mi smeta i malo sam tužan zbog toga da budem iskren, ali zato od malih nogu pokušavamo članove našeg kluba i mlade generacije planinara i skijaša da izvedemo na taj put. Ne bih rekao pravi put, svaki put je pravi ako čovjek osjeti da ima zadovoljstvo, jel? Ali je ovo jedan poseban pristup očuvanju naše prirode kroz ove aktivnosti. Mislim da odašiljemo poruku i o potrebi očuvanja prirode i zaštite prirode. Svjedoci smo koliko se razne organizacije trse i trude da zaštite naše rijeke, naše planine, naše šume. Evo ovo je jedan od načina jer ulazimo u pravu prirodu. Na skijalištima smo u centrima, među urbanim područjima, među urbanim dešavanjima, ali u iskonskoj prirodi, tamo gdje nas vode turne skije i gdje nas vode ljudi koji su stručnjaci, jer ja ne radim sam ovo, ja imam tim stručnjaka bez koji ne bi mogao prestati, to su sve vrhunski skijaši, vrhunski planinari i ono što radimo godinama u stvari je to odašiljanje poruke o potrebi zaštite prirode Bosne i Hercegovine. Nažalost, svjedoci smo koliko nam sve naopako ide u nekim stvarima, to je odraz neuređenosti države, ali evo, činimo korake u onoj mjeri u kojoj je moguće svakog nas kao pojedinca da damo svoj doprinos. Da li vam je u tom smislu, evo kad ste spomenuli državu, neka pomoć potrebna pri realizaciji škole? Da li vam je pomoć potrebna u bilo kojem smislu kada govorimo o ovom sportu? Sad ću ja vama dati malo čudan odgovor, vjerovatno na koji nisu ljudi spremni. Ja sam davno prestao da očekujem pomoć od bilo koga na ovim prostorima, jer nažalost užasno puno energije se gubi tražići neku pomoć, neku adekvatnu potporu, tražići razumijevanje na kraju krajeva. Dakle, odlučio sam da taj dio energije i ja i moji suradnici sačuvamo za ove prave lice. Ako nekada neko nešto prešli koji bi trebali, mi stojimo njima na raspolaganju, ne očekujemo da on stoje nama na raspolaganju. Da, ali evo, ovo je prilika da saznaju koliko vrijedno radite na promociji naše zemlje, na promociji naših planina i koliko je ovo interesantan sport, evo, ne samo za Bosance i Hercegovce, nego i za strance koji, kako ste i sami rekli, vrlo rado dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Stranci su sigurno ti koji su vrlo više zainteresiraniji od naših ljudi, ali evo, još jedno možda da kažemo koliko i na koji način zainteresirati Bosance i Hercegovce za turno skijanje. Evo da vam kažem, tu oko mene sada sjedi grupa od 20 naših ljudi, domaćih ljudi koji su na školi turnog skijanja, koji prepoznaju to. Prošle godine smo imali 25 polaznika škole, preprošle godine je slično tome. Znači svake godine mi imamo jednu grupu, jednu kritičnu masu ljudi koji naprave taj iskorak. Ne možemo očekivati da turno skijanje bude masovan sport kao alpsko skijanje na planinama, naravno stvar na skijaškim centrima. To je bilo bi iluzorno to očekivati, ali ovakvi pomaci puno govore. Ja ću sad samo još za kraj jedan primjer da vam ispričam. Bio sam prije nekoliko godina na otvorenju turno-skijaške sezone u Italiji. To je njihova, znači, elitno dešavanje, otvorenje sezone na Marmoladi, najvišem vrhu Italije. Skijali smo u Dozgu, ja sam tad bio zatečen. Oko mene je bilo 2500 turnih skijaša. Mene je malo panika uhvatila i onda kad sam držao najveće predavanje ljudima, rekao sam da sam bio zatečen, jer kod nas je to još uvijek egzotika. A to je u stvari ono što privlači te strance ovamo, bježeći iz tih velikih masivnih dešavanja. Pazite, 2500 turnih skijaša na jednoj planini koja je impresivna, ali hvala im na tome. Čuvajmo se Prenja i ovih naših prekrasnih predjela. I evo još, gospodine Durmo, za kraj mi recite koje ste vi sve planine obišli sa svojim grupama? Da, prvi vikend škole je uvijek rezervisan za Visočicu. Visočica je zaista jedna prekrasna planina u okolini Sarajeva, većina Sarajlija zna o čemu pričam. Ove nove komunikacije koje su urađene zadnjih nekoliko godina otvorile su vrata i te planine i tog područja i to je nešto fantastično. Zato je to razlog što prve korake i prvi iskorak u stvari u toj našoj školi radimo upravo na Visočici. Ovaj vikend smo rezervisali za Prenj, naravno stvar. Jučer smo bili, kako sam rekao, danas idemo ponovo na Borašnicu, to je jedan poseban vrh, nemamo sad vremena da obrazlažemo zašto. Sljedeći vikend smo na Čvrsnici i na Velikom Vranu. Znači nekih 4 planine koje smo mi procijenili u zadnjih nekoliko godina da su zaista izdašne i da pružaju onaj optimum koji nam treba za uvođenje ljudi u turno skijanje, evo opredijelili smo se za te planine. Naravno, naši stručni tim i naši prijatelji i čak i polaznici škole koji se kasnije priključuju u redovne aktivnosti obilaze i druge planine. Tu su skijanja sa najviših vrhova Treskavice koja je fenomenalna, vjerovatno naša najljepša planina. Tu su skijanja sa Zelengore, najvišeg vrha Bregoća, odlazak u područje Maglića i Volujaka. Dakle, zaista jedan impresivan. Malo prije ste imali izvještaje sa Vlašića. Nama je Vlašić omiljena destinacija za jedne lagane ture i doživljaj planine na onaj najljepši turistički način. Da kažem, jedna kombinacija turizma i planinarenja. Gospodine Durmo, mnogo sreće vam i uspjeha želim u planini i u ovoj školi koju vodite i hvala vam što evo na ovaj način promovirate turizam naše zemlje, turizam Bosne i Hercegovine, pogotovo kada govorimo o planinskom turizmu i skijaškim sportovima, odnosno evo turno skijanju. Hvala još jednom. Hvala vam.